Lijepi pozdrav, ja sam Gracijela iz Limitless STEM Laba i danas bih roditeljima i djeci željela dati ideju što učiniti s igračkama koje više ne koristite. Sigurna sam da se i kod vas skriva poneki autić na baterije kojeg više ne koristite ili flomasteri na koje ste pomalo zaboravili. Zašto od njih ne bismo napravili nešto zanimljivo? Ova napravica sastoji se od 3 ili 4 nožice od flomastera, a pokreće se zahvaljujući motoriću koji vibrira. Iako ona neodoljivo podsjeća na robota, ona je automat, a ne robot. Razlika između robota i automata je ta da je robot programabilan i njime upravljaju ljudi ili računala, a automat, kad se uključi, izvršava jednu radnju za koju je napravljen. Postoji više tehnika kako možete izraditi ovakvo nasumično crtalo. Možete koristiti obični karton i malo vrućeg ljepila, a ako vam je dostupno, konstrukciju možete napraviti i 3D olovkom. Mi smo također napravili jedan model koji je printan na 3D printeru i ako ga želite koristiti, link na ovaj model nalazi se u opisu našeg videa. Bez obzira koju tehniku odabrali, cilj nam je napraviti platformu koja stoji na 3 ili 4 nožice od flomastera i koja može nositi motorić i bateriju. Motorić za naše crtalo izvadit ćemo iz bilo kojeg autića na baterije. Pažljivo uklonite kučište, nađite motorić koji izgleda ovako, dobro proučite kako je on spojen žicama sa baterijom i zajedno ga sa baterijom i žicama uklonite iz autića. Dobro proučite kako je sve to bilo postavljeno kako biste isto mogli napraviti na vašem crtalu. Kako bismo pojačali vibracije kod rada motora, na vratilo motora na kojem se obično nalazi zupčanik, napravit ćemo ekscentrični uteg. Ekscentrični uteg može se isprintati na 3D printeru ili se može improvizirati od kapi vrućeg ljepila. Također možete koristiti i plastiku iz 3D olovke. Poigrajte se s veličinom vašeg ekscentra kako biste korigirali kretanje vašeg crtala. Ovako izgleda kada pretjeramo s veličinom ekscentra. Ovako izgleda kada je ekscentar premalen. A ovako izgleda kada je taman. Na naše 3D printano crtalo postavili smo motor ovdje gore, bateriju smo zalijepili ovdje dolje i crtalo je spremno. Kada montirate sve dijelove,
možete spojiti bateriju i postaviti vaše crtalo na papir. Ovo je najjednostavnija verzija ovakvog crtala, a vi je možete unaprijediti ugradnjom sklopke ili promjenom dizajna. U postupku rastavljanja autića i sastavljanja nove igračke, djecu potičemo na proučavanje strujnog kruga, potičemo ih na razvijanje kreativnog razmišljanja kao i recikliranje. I mala napomena za kraj, u snimanju ovog videa nije stradala ni jedna ispravna igračka. To bi bilo sve za danas. A ukoliko vas zanima 3D crtanje, 3D ispis, dronovi ili robotika, ili želite vidjeti još STEM projekata za djecu, svakako nas slijedite na YouTube-u i pratite naše društvene mreže. To bi bilo sve za danas, lijepi pozdrav!